Aldo Drozina bila je domaćin pred posljednjoj utakmici 6. kola Hrvatski Telekom prve lige na kojoj je stigla vodeća momčad na prvenstvu na ljestvici Osijek. Nakon što su u prvom kolu dobili Hrvatski Dragovoljac 3-1, Istra je u iduće tri utakmice upisala i tri poraza, a u ta tri dvoboja upisali su tek jedan pogodak, odnosno dva manje nego u samom otvaranju prvenstva. S druge strane stajao je Osijek Nenada Bjelice, kojemu je ovo bila 100. utakmica na klupi u prvoj HNL i koji je u dvoboj ušao sa 100%-tim učinkom protiv Istre, 10 pobjeda u 10 utakmica. Osijek je u dvoboj ušao sa 4 pobjede i jednim remijem, odnosno najboljim ulaskom u prvenstvo od kako je HNL-a. Gonzalo Garcia nije mogao računati na novog igrača na posudbi iz Dinama u Istri, Robija Bartona, koji je bio nespreman, kao Ivančić, ali i ozlijeđene Majkića i Tomića, pa je prvih 11 zeleno-žutih izgledalo ovako. Lučić na vratima, Marin, Matić, Galilea i Navarro u zadnjoj liniji. Pereira, Blagojević i novi igrač Istre u svojem debiju, prvi Mauritanac u prvoj HNL, Mahmud. Bandej i Serderov na krilima, a Beljo, igrač na posudbi iz Osijeka, u samome vrhu. S druge strane, bjeloplavi su na gradskome vrtu ostavili Topčagića, Jurčevića, Brleka i Jerciga, sve redom ozlijeđene igrače, a u početnoj postavi našli su se Ivušić, trojac u zadnjoj liniji, Škorić, Lončar, Bralić, desno Miloš, lijevo Bočkaj, Žaper, Klein, Heišler i Jugović u sredini, istureni Bohar, a na istureni Mjeres. Dvije promjene napravio je Nenad Bjelica s obzirom na trijumf nad Rijekom. Miloš je u prvih 11 ušao umjesto Bartoleca, te Bohar umjesto Mancea. Odmah u prvoj minuti, nakon 50 sekundi, vidjeli smo i prvu priliku za Osjećane. Kombinacija gostiju na desnome boku, Bohar je pucao, Lučić obranio, a na odbijenoj lopti Miloš puca preko vrata. Prva ozbiljnija prijetnja Puležana dogodila se 2 minute kasnije. Prvi jedini udarac iz kuta u prvom dijelu išao je prema debitantu Mahmudu, ali Ivušić je uspio obraniti gol. Tri minute kasnije u 6. je sjajnu loptu po zraku kroz sredinu šalje Pereira, ponovno za Mahmuda koji je probao lobom preko glave riješiti vratara Osjećana, ali to je završilo točno na mreži. Evo nam nove prijetnje Istre. Stigla je duga lopta iz sredine terena za Serderova u 19. minuti, koju odlično prima, te dugo važe da bi na kraju gađao pokraj vratice. I evo nas u trenutku kada smo imali poduži prekid. Pritisak Osijeka rezultirao je s 2 udarca. Oba su završila u bloku, međutim ovaj drugi kojeg je uputio Bohar pogađa Jugovića u glavu, ali na sreću, nakon jedne malo podulje pauze, sve je bilo u redu s Osijekovom sedmicom. I onda dobar period igre bez prilika, da bi u 45. Miloš i Žaper odlično kombinirali na desnoj strani. Žaper u prostor, te Miloš na kraju gađa iz kosa pokraj vrata, točnije lopta je završila u autu na drugoj strani. Zadnja ozbiljnija prijetnja u prvom poluvremenu dogodila se u 46. minuti, kada je Klein Heišler prošao s desne strane u sredinu i na kraju pucao kraj vrata. U 52. minuti je prva ozbiljnija prijetnja u drugome dijelu. Duga lopta opet prema naprijed. Ovoga puta tražio se Bande koji se uvukao između Škorića i Bralića, međutim Ivušić je sjajnom intervencijom obranio taj 1-1 pokušaj. U 59. minuti prva ozbiljnija prijetnja Osjećana. Slobodni udarac za Osijek, Bočka je ubacio sa 40 metara da bi Mjereze na kraju glavom pucao previsoko. U 62. minuti Mjerez igra na rubu 16 metara 1-4. Pronašao je Klein Heišlera na rubu kaznenog prostora, čije na kraju udarac sjajno branio Lučić, da bi Bohar u konačnici bio u zaleđu. U 65. minuti ponovno se stvorila rupa u obrani Osijeka. Opet sjajna lopta u prostor za Mahmuda koji opet izlazi 1-1 s Ivušićem, ali i novi reprezentativni vratar opet brani taj pokušaj. U 81. minuti opet novi pokušaj Osijeka. Ovoga puta Žaper je prošao s lijeve strane u sredinu, gađao pod gredu, ali Lučić je danas bio itekako zagrijan.
U 82. minuti, minutu kasnije točnije, Mahmud i Bande kombiniraju na lijevoj strani. Povratna lopta koja stiže do Belje, koji odigrava povratnu loptu za Lisicu. Njegov udarac blokirao je Žaper, na kraju je Beljo pucao iz okreta, ali i to je obranio Ivušić. Samo minutu kasnije Istra je stigla u vodstvo. Debitant u prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi, Mauritanac Mahmud šalje loptu u prostor za Bandeja, koji dolazi do svojeg četvrtog pogotka ove sezone te izbija na prvo mjesto najboljih strelaca prvenstva. U 85. je jedna duga lopta za Mjereza, koja prolazi pokraj Matića, pa onda i Galileje i Lučića, ali iz teške pozicije iz kosa, lopta ide ispred gola, pokraj gola. U 90. Hiroši je napravio jedan sjajan solo prodor, sjurio se s lijeve strane kroz sredinu, točnije prošetao, ali njegov udarac je završio u bloku Galileje. Četiri minute kasnije, debelo u sudačkoj nadoknadi u 94. minuti, Istra je kombinirala. Prvo na centru, na lijevoj strani, Beljo Mahmud, Mahmud Beljo, da bi osječki napadač na posudbi u Istri na kraju nesebično pronašao Damjana Daničića, koji je koju minutu prije ušao u igru i koji je zabio svoj drugi pogodak ikada u prvoj HNL za 2-0 Istri. Posljednja prilika dogodila se u 97. minuti, opet je Mahmud prošao kroz sredinu, opet je nesigurnost Bralića i Škorića, međutim opet brani Ivušić, te Škorić na kraju loptu skrenuo u korner. Istra je upisala drugu pobjedu ove sezone, Osijek prvi poraz. Istra iduće kolo igra protiv Šibenika u gostima, dok će Osječani u gradskom vrtu dočekati Dinama. Prije svega bih čestitao Istri na zasluženoj pobjedi, mi danas nismo imali dobar dan, stvarno od početka utakmice nismo bili na terenu, Istra nas je natrčala, bila agresivnija od nas, imala bolje šanse i kad vam je vratar najbolji u momčadi, onda znate da niste dobro odigrali utakmicu. Čestitke Istri, mi moramo izvući pouku iz ove utakmice, analizirati ju dobro i dobro se pripremiti za derbi s Dinamom. No, ok, obviously we are satisfied, I think we play a very good game, they have a chance in the start, but then we were in control of the game against a very good team, very good coach team also, because they press good, they have physique, they know what they want to do. But I think we compete today, and we deserve, I think, a victory.